Evo, zahvaljujem. Hrvatska, kao što smo vidjeli i vidimo, nažalost, gubi strateške kompanije jednu za drugom, gubi kontrolu nad energetskim sektorom. Za to zapravo nitko ne odgovara i nije odgovarao proteklih godina. I zapravo se postavlja pitanje u čijem interesu se upravlja energetskim tvrtkama u Republici Hrvatskoj, iz onog što smo vidjeli, zasigurno ne u javnom interesu. Slučaj Petrokemije, koja je povezana s energetskim sektorom kao najveći potrošač plina i koja je bila i u sastavu nekada INE. Spomenula bih prvo taj slučaj, mi zapravo do dan danas ne znamo tko je odgovoran za gubitak kontrolnog paketa, dakle da li se radi o šlampavosti pa je netko krivo uplatio pa je izgubio kontrolni paket Petrokemije ili se radi o namjernom zapravo gubitku kontrolnog paketa, mi za to ne znamo, ne znamo ni tko je odgovoran za to i ne znamo do dan danas da li će Hrvatska vratiti kontrolni paket Petrokemije. Drugo, naravno, paradigmatski primjer gubitka strateških kompanija je gubitak INE kao ključne energetske kompanije u smislu da Hrvatska do dan danas nema više utjecaja na upravljanje i to unatoč božićnom obećanju Plenkovića iz 2016. da će otkupiti INU od mađarskog MOL-a. Do dan danas ništa nije otkupljeno, pa čak ni ove plutajuće dionice koje bi omogućile izmjenu ugovora kojima je Mađarima prepušteno zapravo upravljanje INOM. Naravno, podsjetimo i da je u INI bila afera s 1 milijardu kuna ukradenih iz INE za koju, naravno, člana HDZ-a i tada je Plenković ponovno najavio promjenu modela upravljanja INOM. Međutim, što se dogodilo od te najavljene promjene modela upravljanja INOM? Apsolutno ništa. Do dan danas Mađari još uvijek upravljaju INOM, a ne samo da još uvijek upravljaju INOM, nego nas onda i još tuže za navodne gubitke. U tom smislu htjela bih podcrtati zadnju arbitražu koju je pokrenuo MOL, koja je bitna jer se također radi o još jednom hrvatskom propustu. Naime, Hrvatska, MOL je tužio Hrvatsku po arbitraži po ugovoru o energetskoj povelji o kojoj smo, kao što znate, dosta često govorili upravo u ovom saboru i prvi put smo tražili da Hrvatska izađe iz energetske povelje Možemo kao klub zastupnika još 2022. godine. Hrvatska do dan danas nije izašla iz energetske povelje i ovo je nova tužba koja pokazuje koliko je to loša i pogrešna odluka. A sjetimo se i toga da je MOL već jednom tužio Hrvatsku po ovom ugovoru, dakle po energetskoj povelji, na međunarodnoj arbitraži i da mi je tada sud dodijelio 184 miliona dolara i čak ni nakon toga, ni nakon brojnih upozorenja, Hrvatska nije izašla iz energetske povelje. A podsjetit ću da je Europski parlament izglasao da se izađe iz Europske povelje u travnju ove godine, da su tu odluku donijele i pojedinačne članice Španjolska, Slovenija, Njemačka, Luksemburg, međutim Hrvatska opet nije izašla. Kako je to točno upravljanje u strateškom interesu Republike Hrvatske ne znamo. Ono što mi i dalje tražimo po ovom pitanju su dvije stvari. Prvo, da Hrvatska donese odluku o izlasku iz energetske povelje konačno, uz obrazloženje da se ovaj takozvani sunset clause ne primjenjuje temeljem Bečke konvencije i drugo, da Hrvatska pokrene postupak protiv MOL-a zbog povrede prava Unije i činjenice da je MOL podnio arbitražu unatoč tome što je Europski sud pravde čak u nekoliko navrata rekao da se povelja ne može koristiti između država članica i da Hrvatska u tom slučaju zatraži ponovno odluku Europskog suda pravde po tom pitanju.